Svi mi želimo da nas naš partner voli. Nekada se izgubimo u svim stvarima koje čine vezu uspješnom, zabavnim izlascima, smijehu, seksu itd. i zaboravimo obratiti pažnju na ono što se stvarno događa ispod površine. Ponekad, kada smo toliko uhvaćeni u svoje misli o tome kako bi naše veze trebale izgledati, ne primjećujemo što se događa točno pred nama. Dakle, ako se pitate je li vaš partner u vezi dugoročno ili vam samo gubi vrijeme, obratite pozornost na sljedeće znakove veze koja ne vodi nikamo i provjerite vrijede li neki od njih za vašu vezu. Evo 10 znakova da vas vaš partner ne voli, čak i ako kaže da vas voli. Promjenljivi su. Jeste li se ikad približili svom partneru i osjetili da se on povlači? Je li ljubazan prema vama jedan dan, a idući vas dan ignorira? Ako je vaš partner promjenljiv, to ne znači nužno da je bipolaran, ali definitivno ne zna kako se nositi sa svojim osjećajima prema vama. Mogu biti izrazito pažljivi i privrženi kada to žele, ali i distancirani i hladni. Osoba koja vas voli bit će dosljedna u svojim postupcima, mislima i osjećajima. Neće promijeniti osjećaje prema vama samo tako. Ako vaš partner jedan dan izgleda kao da vas voli, a drugi dan kao da vas mrzi, vjerojatno zapravo ništa ne osjeća prema vama. Uspoređuju vas s drugim ljudima. Ako vas partner uspoređuje sa svojim bivšima ili drugim ljudima općenito, to je znak da vas ne doživljava kao pojedinca i da ne cijeni vezu dovoljno da je smatra jedinstvenom i posebnom. Možda misle dobro, ali takvo ponašanje jednostavno vam daje osjećaj da niste dovoljno dobri i da ćete uvijek biti u natjecanju s nekim drugim. Trebali biste se osjećati samopouzdano u svog partnera, a ne kao da vas stalno pokušava poniziti. Pokušavaju vas promijeniti. Kad vas partner voli, želi da budete najbolja verzija sebe. Želi da donosite zdrave odluke, budete ljubazni i suosjećajni prema drugima, te slijedite svoje snove. Ali kad pokušava od vas napraviti potpuno drugu osobu, to nije ljubav, već kontrola. Ovo posebno vrijedi ako pokušava promijeniti vašu osobnost ili temeljna uvjerenja. Ako netko ne može prihvatiti tko ste u svojoj srži, malo je vjerojatno da će vas ikada istinski voljeti. Ne odvajaju vrijeme za vas. Ako vaš partner stalno otkazuje planove s vama ili jednostavno ne nalazi vremena za druženje, možda nije toliko zainteresiran za vezu koliko daje do znanja. Svi smo zauzeti, ali kad vam je do nekoga stalo, nađete vremena za njega, čak i ako to znači žrtvovanje. Ako vaš partner to nije spreman učiniti, moguće je da mu nije toliko stalo do vas. Ne kažem da bi veza trebala biti isključivo o vama, ali prilično je očito kada vas netko stavlja na drugo mjesto. Redovito odbacuju vaše osjećaje. Kad god pokušavate izraziti svoje emocije ili zabrinutost svom partneru, čini li vam se kao da pričate zidu. Mogu vas čak pokušati natjerati da se osjećate krivima što uopće imate takve osjećaje ili ih umanjiti kako se ne bi morali baviti onim kroz čega prolazite. Ili još gore, nazvati vas ljubomornima, ludima ili sebičnima. U zdravoj vezi ljudi slušaju jedni drugi i poštuju tuđe osjećaje i mišljenja. Ako ste u vezi s nekim tko redovito odbacuje vaše riječi i ne pokazuje puno interesa za slušanje vašeg stajališta, sigurno mu nije stalo do vas koliko bi trebalo. Drže tajne koje utječu na vašu vezu. Svi imaju tajne, ali kada one utječu na vašu vezu, to je veliki znak za uzbunu. Povjerenje je temelj svake veze, a ne možete vjerovati nekome tko skriva stvari od vas. Bilo da vaš partner nešto skriva iz prošlosti ili se jednostavno boji kako ćete reagirati na istinu. Biti u neznanju o nečemu što utječe na vezu može biti jako frustrirajuće.
Naravno, neki su ljudi prirodno povučeni od drugih, ali ako vaš partner krije velike stvari i to nije samo povremena pojava, to bi moglo izazvati zabrinutost. Ne poštuju vašu obitelj ili prijatelje. Jedno je ako se vaš partner osjeća pomalo nelagodno u blizini vaše obitelji, ali nešto sasvim drugo ako su jednostavno bezobrazni. Kad vas netko voli, razumije da su ljudi u vašem životu vama važni, zbog čega bi se vaš partner trebao truditi slagati s ljudima koji su vam najbliži. Ako se nađete kako branite svoje voljene ili osjećate potrebu opravdavati ponašanje svog partnera, možda ćete htjeti preispitati svoj odnos s tom osobom. Osjećate se sami čak i kada su uz vas. Postoji razlika između osjećaja usamljenosti jer ste okruženi ljudima koji vas ne razumiju i osjećaja usamljenosti kada ste s nekim tko bi vas trebao voljeti. Kada se osjećate usamljeno u svog partnera, to znači da su fizički blizu, ali emocionalno daleko. Možda osjećate da vaš partner zapravo nije prisutan u vezi ili da je s vama samo kad mu to odgovara. To bi mogao biti znak da nisu sposobni zaista voljeti. Ljubav je stvar povezanosti. Ako ste vas dvoje uvijek u različitim svjetovima, čak i kad ste u istoj prostoriji, vjerojatno vaša veza nije toliko jaka koliko bi trebala biti. Ne žele kompromis. Ako ste u vezi koja se vrti samo oko vašeg partnera, a ne oko partnerstva ili jednakosti, možda ste s nekim tko vas ne voli. U zdravoj vezi oba su partnera spremna na kompromis. Žrtvuju se jedno za drugo i paze da oboje imaju osjećaj da dobijaju ono što im je potrebno iz veze. Ako vaš partner nije voljan napraviti kompromis zbog vas, to znači da mu jednostavno nije dovoljno stalo. Ne vidi vaše potrebe jednako važnima kao svoje. Ili možda zna da ćete učiniti sve da ga usrećite, pa osjeća da ne mora ništa učiniti za vas. Ne pričaju s vama o budućnosti. Ako vaš partner ne priča o budućnosti s vama, to je zato što vas ne vidi u njoj. Možda ih zanima kamo ide njihov život, ali ne brine ih previše kamo zajedno idete. Vjerojatno se ne žele obvezati. Također je moguće da vas ne voli onoliko koliko mislite. Čak i ako vaš partner kaže da želi biti s vama zauvijek, ako ne može razgovarati s vama o budućnosti, to je prilično jasan znak da ga zapravo ne zanima što će se sljedeće dogoditi između vas. Biti u vezi s nekim tko vas ne voli može biti nevjerojatno bolno, no sada kada znate na koje znakove trebate paziti, možete barem pokušati izbjeći slomljeno srce. Zaslužujete biti s nekim tko će se prema vama odnositi dobro i svaki dan vas činiti voljenima. Ne pristajte na ništa manje. Ako vam je ovaj video bio koristan, lajkujte ga, podijelite sa prijateljima kako bismo mi mogli nastaviti snimati. Za još ovakvih videa pretplatite se na naš kanal i ne zaboravite kliknuti zvono za obavijesti. Također svakako pogledajte i ostale naše video zapise.